Osnovna škola Pušća posebnu pažnju posvećuje radu s darovitim učenicima, a kako bi taj rad bio što lakši i ugodniji, ispred općine Pušća načelnik Bernardić školi je darovao novi teleskop. Rafaela jako privlače prirodne znanosti i po tom pitanju ima velike planove, stoga je skupina darovitih učenika Osnovne škole Pušća, kaže, baš pravo mjesto za njega. Ovim učenicima sad je omogućeno i promatranje udaljenih svemirskih objekata, ni više ni manje nego novim teleskopom koji će im puno koristiti u daljnjem radu. Prvo najbitnije je da će nam to koristiti i ne samo nama nego sljedećim generacijama koje dolaze nakon nas, a ovako, pa za edukacijske svrhe, gledati ovak neka zanimljiva sazvješća. Teleskopu se jako veselim jer mene jako zanima astronomija i voljela bi što više s njim proučavati, znači, sve o nebu i o svemiru i zvijezde. I zato mu se i veselim jako. Veselim se gledati zvijezde s njim i planete. S njima ćemo gledati sigurno neke zvijezde i učiti o astronomiji, tako da baš se veselim tome. S ovom skupinom darovitih učenika radi učitelj geografije u Osnovnoj školi Pušća, a sad im je na raspolaganju i hvalevrijedan teleskop. Između ostalog, sa našom skupinom darovitih učenika mi prvenstveno radimo na projektima, pa je ovo zapravo dio jednog međunarodnog projekta zajedno sa dvije škole iz Slovenije, jedna škola iz Slovačke i još jedna škola iz Hrvatske iz Čučerja. I mi ćemo pomoću tog teleskopa kojega smo zamolili da nam općina pomogne financirati, sudjelovati u projektu vezanom za astronomiju. Središnja tema projekta je gledamo li isto nebo i onda ćemo mi pomoću tog teleskopa moći promatrati zadane pojmove koje ćemo dobiti od organizatora projekta iz Slovenije. Sigurno će nam to pripomoći, ići ćemo i u zvjezdarnicu i još niz drugih stvari. Recimo, prošle godine smo radili na projektu vezanom za mjerenja na našem potoku tu, u našem mjestu. Recimo, mjerili smo temperaturu zraka, mjerili smo temperaturu vode, prikazivali to tablično. Zapravo, rad sa darovitima je mali uvod u neki znanstveni rad. Ravnatelji i svi učenici Osnovne škole Pušća za teleskop mogu biti zahvalni svojoj općini i načelniku. Kao i uvijek do sad, Filip Bernardić ima razumijevanje za njihove potrebe i standard koji pokušavaju uvesti u školu. U matičnoj školi u Pušći je 255 učenika koji pohađaju školu i za tih 255 učenika praktično je gotovo potpuno besplatna prehrana, roditelji plaćaju 2 kune po danu, sudjeluju sa svojim dijelom iznosa. Imamo 2 produžena boravka organizirana, financiraju nam znači i školu u prirodi, i školu plivanja za 3. razrede, školu prirode za 4. razrede i stvarno imaju razumijevanja za sve neke naše potrebe koje nam naše ministarstvo ili mi sami ne možemo sami priuštiti. Načelnik je darovitoj skupini ostvario još jedan san i omogućio instrument koji će im zasigurno poslužiti. To je bila jedna želja koju je predložio profesor Percela, pa evo, mi kao općina i ja kao načelnik smo to obje ručke podržali. Moramo podržavati našu djecu, poglavito ovakvu još darovitu djecu koja žele istraživati i svemir u ovoj situaciji, a i ostalo. Tu smo na raspolaganju svima, a evo pa poglavito našoj mladosti i djeci koja su naša budućnost, svakako naše općine. Darovitu skupinu čine djeca kojima od nižih razreda u školi jednostavno ide bolje nego drugim učenicima. O svemiru ipak znaju tek osnovne stvari, ali voljeli bi naučiti još više. Eto im prilike.